Pozdrav svima, danas u par minuta vremena samo, pozivam vas da ostanete, želim pričati o jednoj ozbiljnoj temi, o jednom ozbiljnom narativu i iskreno će me zanimati i vaše mišljenje, tako da ću vas zamoliti i da mi date svoje mišljenja u komentare dolje i da se vi uključite u raspravu, da mi kažete što vi mislite o ovoj temi, mislim da je jako važna i zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ljudi na pravom ste mjestu. I ako još niste postali subscriber ovog kanala, mislim da je pravi trenutak da upravo to napravite, da krenete zajedno sa nama na ovo jedno ludo kripto putovanje. Ali morate znati sve što ovdje nađete, sve što sam ikad rekao, sve što govorim i sve što ću ikad reći isključivo moje vlastito mišljenje. I ne smijete ništa shvatiti kao financijski ili kripto savjet. Morate sami za sebe donositi vaše odluke, neka svaka vaša investicija bude isključivo rezultat vašeg istraživanja i vašeg promišljanja. Može, ja vam jedino mogu dati savjet da opalite ovdje jedan jedini like i da nas tu i tamo zapratite na našem portalu Kripto Teme. Tako da, kriptoteme.io. A sada idemo pričati o jednoj ozbiljnoj stvari. Kad je uhićen ovaj iz Telegrama? Prije, koliko? Prije desetak dana. Niko više ne spominje, je tako? Prošla dva dana tema, kraj priče. Sjeća li se iko više pokušaja atentata na bivšeg američkog predsjednika i sadašnjeg predsjedničkog kandidata, Donald Trumpa? Niko više se ništa ne sjeća. Ne znaju ljudi je li prošlo dva tjedna ili petnaest tjedana ili mjesec dana. Znate ono, završena tema. Sjeća li se iko više onih o, po, podmornica kad je eksplodirala, kad su oni jadni ljudi izgubili života? Pa niko više nema pojma. Sjeća li se iko više, da li iko spominje više potrese u Turskoj, koliko je bilo 20.000 mrtvih? Nemam pojma, po kojem duši. Sjeća li se iko tsunamija tamo u Indoneziji, 200.000 mrtvih? Nemam pojma. Svaćate, sjeća li se iko ftx i da su milijuni ljudi ostali bez svega? Sjeća li se iko da je neko kupovao Bitcoin prvi put u životu na 60 tisuća impluzivno, prodavao ga na 40 u padu e, da spasi što se može spasiti, izašao iz svega i govori dan danas da je to jedna velika prevara i on izgubio novce na Bitcoinu. Sjeća li se iko šta je bilo 2021. 2022. prema 2023. Pa ne sjeća se više nitko. Samo kad pričamo o ljudima koji su u kriptu, sada, oni su pritisnuti novim vijestima, novim informacijama, novim narativima, jednostavno potiskuje sve ono što je bilo, sve ono što se događalo i pozitivne i negativne stvari. Kako će ti ljudi reagirati onog trenutka kad Bitcoin probije 100 tisuća? Kako će ti ljudi reagirati onog trenutka kad, kad Bitcoin probije 120, 130 možda? Jednog dana kada je jako, ne mora to biti za 10 dana, jednog dana. Kako će oni reagirati? I kod njih će biti potisnuti svi oni osjećaj, sve ono naučeno će lagano postati izbjeđene, sve lekcije će postati sa strane i neće ni njima padat možda na pamet da prodaju, da uzimaju profit, nego će kupovati još u euforiji. E, to je važno, zato jer, sad zamislimo kako će tek reagirati ekipa koja ima 20 godina, 21 godinu i tako dalje, neke nove generacije koje su bile još u srednjoj školi kad je Sam Bankman uništio tržište, kad, kad, je propao Celsius, kad su bile ko zna kakve stvari na tržištu, šta oni znaju šta je Chiro Capital, šta je bilo sa Genesisem, šta je bilo sa Voyagerom, šta je bilo sa propadanjem minjašnica, šta je bilo sa pump and dumpovima, sa rag pulevima, šta je bilo sa regulacijom, kako je Binance izbačen iz američkog tržišta, kako su uh, banke bile prisiljene da više ne surađuju sa minjašnicama, kako je rušeno tržište sa 60 i nešto tisuća natrag na 15-16 oni to nisu proživjeli ne znaju i niko živim ne može to objasniti, nove generacije danas ulaze, vidjeli ste koje je najpostavljenije pitanje, ej koju aplikaciju da koristim da uložim 500 eura i to je to, oni ne znaju šta je bilo njima je prva stanica, prva početna točka je na 100 tisuća oni će ga prvi put kupovati u euforiji kad bude na 105, 110 na 95 tisuća i tako dalje to su njihove početne točke ovo je moje, moje, moje mišljenje Само мое мышление. Ovo sad što mi gledamo, već smo to prošli. Ovo skaču cijene, Bitcoin je došao tu, prošao cijelo ovo putovanje do, sa 15-16 na, na 60 i nešto, 50 i nešto, pa do 70 i tako dalje. Samo zato jer veliki trpaju. Jer trpaju veliki mali investitori, još nisu ušli unutra i sve što je bilo zaboravlja se, sve što je, pro, sve što je prošlost ostaje u prošlosti. Jednostavno, novi ljudi neće ništa naučiti iz prošlosti i tek ono najveće trpanje u kripto, tek ona najveća poma ona ludost kad će ljudi prodavati kuće, bubrege, aute, stanove, sve živo. Samo da kupe taj bitcoin na 100-120.000 ja osobno smatram da nas tek čeka. Evo, recite mi vi, molim vas od srca, napišite u komentar vaše mišljenje, ali potrudite se, sastavite jednu rečenicu, ne ona dvije riječi, da vidimo šta vi mislite o svemu tome. I za sam kraj, par sekundi, mjenjašica Max C, ako želite 0% naknadu kod svake vaše kupovine, kliknite ovdje i registrirajte se i naravno noćas iza ponoći je išao video, ako ste ga propustili, pohvatajte za ostatke ovdje na kanalu i mi se vidimo večeras u 9 sati u live streamu samo za Jumbo članove. Veliki pozdrav!